Merci Kosim ya. Zna Todore kako ne bi znao. Mučite savjest. Stajao vas i tamo i gledao. Nisi se ni pomjerio. Kad čovjek učini nešto dobro, to drugim ljudima ništa ne zna. On uvijek nađe način da me pronađe. Halo Ranko, Haris ovdje. Mene samo muči, je li to bilo uludo? Jel vidiš da hoće da se osveti? Znaš koji je danas znao? Znam. Čekaj, dječi. Kamen kad baciš u vodu, nešto se desi. Pojave se oni krugovi